Cijenjeni gledatelji televizije Zapad, srdačan pozdrav u još jednoj emisiji Nedeljna poruka vjernicima. Danas slavimo drugu vazmenu nedjelju, pa poslušajmo današnju riječ Božju. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Kad bi uvečer onoga istoga dana, prvog u tjednu, dok su učenici u strahu od Židova bili zatvorili vrata, dođe Isus, stane u sredinu i reče im: "Mir vama." To rekavši, pokaza im svoje ruke i bok. I obradovaše se učenici, vidjevši Gospodina. Isus im stoga ponovno reče: "Mir vama. Kao što mene posla Otac, i ja šaljem vas." To rekavši, dahne u njih i kaže im: "Primite Duha Svetoga. Kojima otpustite grijehe, otpuštaju im se, kojima zadržite, zadržani su im." Ali Toma, zvani Blizanac, jedan od dvanaestorice, ne bijaše s njima kad dođe Isus. Govorili su mu dakle drugi učenici: "Vidjeli smo Gospodina." On im odvrati: "Ako ne vidim na njegovim rukama biljeg čavala i ne stavim svoj prst u mjesto čavala, ako ne stavim svoju ruku u njegov bok, neću vjerovati." I nakon 8 dana, bijahu njegovi učenici opet unutra s njima i Toma. Vrata bijahu zatvorena, a Isus dođe, stade u sredinu i reče: "Mir vama." Zatim će Tomi: "Prinesi prst ovamo i pogledaj mi ruke. Prinesi ruku i stavi je u moj bok i ne budi nevjeran nego vjeran." Odgovori mu Toma: "Gospodin moj i Bog moj." Reče mu Isus: "Budući da si me vidio, povjerovao si. Blaženi koji ne vidješe, a vjeruju." Isus je pred svojim učenicima učinio i mnoga druga znamenja koja nisu zapisana u ovoj knjizi. Ova su zapisana da vjerujete: Isus je Krist, Sin Boži, i da vjerujući imate život u imenu njegovu. Draga braćo i sestre, Isus se u današnjem evanđelju učenicima objavljuje 2 puta u razmaku od 8 dana, a uvijek se radilo o prvom danu u tjednu, to jest nedjelji. To je dan spomenčina Gospodnjeg spasinskog dijela, pa nam tako ovaj tekst jasno daje do znanja kako je u otajstvu euharistijske žrtve Krist uistinu živ prisutan. Svako okupljanje zajednice vjernika prvog dana u tjednu ponazočuje Isusa, gdje on postaje vidljiv i opipljiv kao u evanđelju. Isus nazočne čak 3 puta pozdravlja s: "Mir vama." Ne radi se ovdje o miru koji je stanje bez konflikta, već o Božjem miru. Bez obzira na sve vanjske turbulencije, Bog daje mir koji ništa ne može poljuljati, jer je mir dar Uskrsa koji nam govori o smislu života. Onaj koji je u vezi s Bogom ne može biti čovjek nemira. Nakon susreta s Uskrslim, apostoli tu radost prenose čovjeku koji je bio dio apostolskog zbora, ali nije bio nazočan tom događaju. Stoga nije nesmotreno sumnjati u nešto takvo, kako to čini Toma koji nam je poznat kao nevjerni. Vrlo bitan detalj je što Toma ne bijaše s ostalima, pa ne doživljava susret s Isusom. Ovo nam jasno poručuje kako čovjek izvan zajednice nije sposoban susresti Boga, kako je Krist prisutan tamo gdje su 2 ili 3 sabrana u njegovo ime. Unatoč svemu što smo čuli o njemu, Toma ipak nije nevjernik. On je čovjek koji ne želi biti fanatik nošen nekakvim osjećajima vjere i bezumnim zanesenjaštvom, već želi vjeru oplemeniti razumskim argumentima koji će čitavom biću dati povod za prihvaćanje stvari istinitom. Prazan grob nije dokaz Isusova uskrsnuća, ali susret s njime jest. Isus dolazi među okupljenu zajednicu i daje se Tomi opipati, te se ovaj uvjeri kako nije privid, halucinacija, već stvarnost, da je smrt pobjeđena te da je vjera nužan produkt susreta s Isusom. U ovom trenutku pokazuje se kako je Toma itekako vjernik, jer jedini od apostola javno priznaje Isusa Gospodinom i Bogom. Njegova je vjera dobila i razumske argumente,
te sada ovaj čovjek biva nepokolebljiv svjedok Isusa Krista do mučeničke smrti. Toma nije bio gori od drugih, jer i ostali su apostoli prethodno vidjeli Isusa da bi povjerovali, ali je Toma jedini izrekao svoju uskrsnu vjeroispovijest. Isus na koncu evanđelja izriče blaženstvo za one koji ne vidješe, a vjeruju. A to smo, draga braćo i sestre, svi mi koji smo povjerovali u povijesnog Isusa, kojeg nismo vidjeli na području svete zemlje, ali smo ipak doživjeli susret s njime, koji je naš život zaokrenuo u jednom drugom smjeru kako bismo ostvarili njegovu svrhu, a to je vječnost s Bogom. Neka nam Gospodin doista tu milost svima podari. Srdačan pozdrav i Božji blagoslov. Hvaljen Isus i Marija.